uz moju bih, dalje je bliže. Dok se djeca liječe SMS porukama, politički subjekti troši novac iz budžeta. Cilj svakog političkog subjekta je osvajanje vlasti, a da cilj opravdava sredstvo u ovim slučajevima se pokazuje. Samo u 2018. godini, izbornoj godini, političke stranke su za predizborne kampanje potrošile više miliona maraka. SDA 1.688.822 marke. SBB 1.242.652 marke, SNSD 880.664 marke, SDP 820.470 maraka, SDS 761.947 maraka, PDP 581.056 maraka i HDZ 539.301 marku. Kada govorimo o trošenju novca, političari su u prvim redovima, a kada je humanost u pitanju, političara jednostavno kao da nema. Ljudi velikog srca na razne načine pomažu da se novac za liječenje djece obezbjedi. Otvorna mreža je organizacija koja prikuplja novac za sve, dakle i za djecu i za mladost i za one starije i tako dalje, ali u ovoj godini imamo dva ili tri slučaja bukvalno liječenje djeteta, ovaj sad zadnji, i tu su liječenja koja otprilike iznose od 25.000 eura do 50.000 eura. Dakle, za samo liječenje djece je potrebno na nivou godinu dana otvorenoj mreži oko 150.000 eura. Akciju djecu treba liječiti iz budžeta, a političare plaćati SMS porukama, pa ko uplati, pokrenula je neformalna grupa roditelja u Tuzli. Ovu akciju Tuzlaci su podržali. Mi smo provjerili šta Sarajlije misle o tome i da li bi se angažovale za isti cilj. Da li podržavate akciju Tuzli da se djeca liječe iz budžeta, a političare plaćaju SMS porukama? Pa u svakom slučaju zašto da ne? Pa ne, da se malo obrne situacija da vidimo kako je, razumije se. Kad je imati, kad je nemati, u svakom slučaju podržavam akciju. Da. Osjetit će i oni jednog dana to na svojoj koži kad i bude zaboljelo ili daleko bilo njihovo dijete, tako da, a ja im to ne želim, ali će osjetiti, neće svi, neki pojedinci vjerovatno hoće. Apsolutno, djeco moja, ko ne može da ih liječi, šta da radi? Vidite kako je kriza, zaista puno ko je željen i hljeba, a kamoli još da liječi. Najbolji prijedlog koji je bio zadnjih 7 dana. Ma, apsolutno, i ne samo to, to bi trebalo i u cijeloj Bosni da uvede, a ne samo u Tuzli. Da, da, svakako da. Da i oni malo vide kako je to. Pa mislim da bi to bilo ispravno. Jer djeca su djeca, političari imaju novaca, a mnoga djeca nemaju. Pa prvo treba političarima plate skinuti. Pa sa tog dijela plata iz budžeta bi ostalo prilično dosta novca da se plate ovi troškovi koji su za djecu uglavnom bitni. Stariji se liječe tako i tako, a djeca su nam najbitnija. Trebalo bi da bude, zapravo izgleda ovdje kod nas u BiH, to nije. Čula sam to, zato i slažem se s tim. Mislim da je to prava akcija, a ko je pokrenuo, svaka mu čast, trebalo bi to da bude, ali je sramota da djeca su spala na nečiju milost i nemilost. Ko se smiluje, ako se smiluje da se izliječe, ako ne, nema lijeka. Sramota. Volja građana za promjene postoji, iako u izbornim procesima to baš i nije primjetno. Nakon svih brojki koji ste imali priliku vidjeti i stavova građana koji podržavaju akciju Tuzlaka, da djecu treba liječiti iz budžeta, a političare plaćati SMS porukama, pa ko uplati, možemo zaključiti da se vruć krompir nalazi u rukama novoizabranih političara na svim nivoima vlasti.